Učimo filipinski. Tema lekcije: kuhinjske radnje. Ihanda. Pripremiti. Magluto. Kuhati. Hiwain. Rezati. Tadtarin. Sjeckati. Hiwain ng manipis. Narezati. Balatan. Oguliti. Hugasan. Oprati. Banlawan. Isprati. Patuyuin. Osušiti. Pakuluan. Prokuhati. Iprito. Pijaržiti. Iherno. Peći. Ihawin. Peći na roštilju. Pasinin. Kuhati na peri. Haluin. Miješati. Paghaluin. Pomiješati. Ibuhos. Uliti. Idagdag. Dodati. Painitin. Zagrijati. Palamigin. Ohladiti. Ihain. Poslužiti. Tikman. Kušati. Timplahan. Začiniti. Patuluin. Ocijediti. Takpan. Pokriti. Magluto. Haluin. Iprito. Želite li zauvijek zapamtiti ove riječi? Posjetite Flascarsluna, Kami i vježbajte ovaj i tisuće drugih špilova potpuno besplatno. Poveznica je u opisu.